Nogometni spektakl Srce moje kuca za nju, montaž Troja i plesnog centra Tala donosi nam rekonstrukciju spektakularne pobjede Hrvatske nad Engleskom na Wembleyu s 3-2. Bio je to trenutak ponosa i slave, a 24 izvođačice vratili su nam taj osjećaj na sceni Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Plesačice i nezaposlene žene s burze odgovaraju na jedno pitanje, kako to zemlju želimo i volimo. Otvarajući tisuće pitanja u duhovitoj utakmici, redatelj Boru Čeparović može biti ponosan bez sumnje na svoju ekipu. Pa ponosan sam prije svega na ove žene koje su bile u ovoj predstavi. Apsolutno sam ponosan da su bile spremne se i otvoriti i izložiti sebe i svoju priču. I ima tu hrabrost da izađu evo večeras pred 700 ljudi. Sublimacija ponosa, emocija, ujedinjenje nacije danas je jedina nogomet, tvrde autori. A činjenica da su u tom projektu sudjelovali svojim ispovijestima nezaposlene i marginalizirane žene, ovu predstavu čini još posebnije. Jako lijepo, jer naučio nas je mnogo čemu. Mnogo čemu, što mi nismo nikada znali. Susreli su se tako Hrvatsko nogometno kazalište i Hrvatsko narodno kazalište. Nažalost, samo dva puta. Još očito nije došlo vrijeme kazališnog ponosa i slave.